Nakon kratke smotre, sa zbornog mjesta u Jastrebarskom, vatrogasne snage krenule su u srijedu oko 19 sati na ispomoć kolegama u Podgoru u Splitsko-dalmatinsku županiju. Na izvanrednu dislokaciju upućeno je 7 vatrogasnih vozila i 26 vatrogasaca s područja Velike Gorice, Dugog Sela, Jastrebarskog, Rugvice i Zaprešića. Prekjučer smo dobili zapovjed od županijskog zapovjednika na usmenu zapovjed glavnog vatrogasnog zapovjednika gospodina Tucakovića da se uputimo na izvanrednu dislokaciju na pomoć u požarištu u Dalmaciji. Mi smo poslali evo jednu našu autocisternu, jedno naše vozilo sa 2 vatrogasca iz javne postrojbe i 1 vatrogasac iz dobrovoljnog vatrogasnog društva Bistra. Drugi ljudi su evo isto bili u pripremi ukoliko se stvori potreba i za više ljudi. Za sada je ovo evo bilo dovoljno, dečki su odradili veliki posao, pogasili su požar, pomogli su kolegama u Dalmaciji i evo danas se sretno vraćaju kući. Vatrogasci imaju plemenito srce i onima koji su ostali u Zaprešiću teško je palo što i oni nisu imali priliku biti sa svojim kolegama s kojima su stalno pokušavali biti u kontaktu. Jesmo, čuli smo se evo svako malo čim smo to uspjeli uhvatiti priliku, jer na terenu gdje su oni bili nije bilo signala, nije bilo lagano, bilo je teško, stvarno je požar uznapredovao i imali su veliki zadatak pred sobom. Dečki koji su ostali ovdje isto nisu... Bilo im onako na jednu ruku i žao što nisu oni išli dole, jer evo zbog toga i radimo ovaj posao, ali kao što vidite evo i mene, tako su i ostali kolege, uvježbavamo se, nije da samo čekamo požare, već uvježbavamo se za novo nastale intervencije, novo nastale situacije koje jesu. Dečki su rekli da im je bilo ovoga, da je vozilo u redu, da su oni živi i zdravi i da je to ono najbitnije što i je, a sve ostalo što se stavi pred nas, pred bilo kakav zadatak, će biti uspješno odrađen. Zaprešički vatrogasci su se kod Podgore 2 dana borili s požarima stoljetne šume autohtonog dalmatinskog crnog bora, a više o tome što su prošli znaćemo po njihovom povratku.